Što ćeš biti sposobna učiniti nakon izazova? Prvo, govorit ćeš engleski opuštenije, fluentnije i samouvjerenije. Drugo, izgradit ćeš bogatiji vokabular. Treće, shvatit ćeš razloge zbog kojih najviše griješiš u engleskom, zahvaljujući mojim stručnim uvidima i feedbacku, jer ću ti dati primjere poboljšanja tvojih izgovorenih rečenica. Četvrto, počet ćeš propitkivati i mijenjati svoja stara, nekorisna i ograničavajuća uvjerenja o novcu. Peto, svoje svakodnevne navike kako provodiš vrijeme i trošiš novac. Šesto, kritički ćeš analizirati ljude s kojima se najviše družiš, jer način na koji oni upravljaju i troše svoj novac si možda nesvjesno kopirala od njih. I počet ćeš primjenjivati nova znanja i vještine da unaprijediš svoje financije kroz stjecanje dodatnih izvora prihoda i uvidjet ćeš ogromne benefite i potrebu da nastaviš dalje rad s mentorom ili trenerom da ti skrate vrijeme u dolasku do tvoje sljedeće razine i konačno tvog cilja. A kako ćeš se osjećati kad sve to budeš mogla učiniti? Pa vidjet ćeš, kako budeš napredovala kroz lekcije, počet ćeš se osjećati drugačije, inspirirano, moćno i nezaustavljivo. Jer ćeš svakim danom postajati nova i drugačija osoba koja aktivno preuzima odgovornost za svoj život i koja više ne nalazi isprike i opravdanja, niti je žrtva vanjskih okolnosti, već promišljeno i svjesno kreira svoj život po svojim pravilima. Pozivam te da poslušaš posljednji video broj 4 u kojem govorim o tvojoj transformaciji.